Poštovani gledalci, kao što smo rekli, naprednjaci su izabrali novog predsjednika, održan je 4. protest Srbija protiv nasilja, pristalice opozicije napravile prsten oko zgrade RTS-a, na severu Kosova mirno, ali napeto, Srpska lista poziva Vučića da suspenduje dijalog dok Kurti ne povuče specijalnu policiju i albanske gradonačelnike. U Turskoj će se održava drugi krug predsjedničkih izbora. O svemu ovome u analizi štampe sa urednikom političke rubrike u listu Politika Bojanom Bilbijom i rediteljem Ljubišom Ristićem. Dobro nam došli. Dobro nam došli, izvolite. Bolje vas našli u ovo rano jutro. Ćao, Ljušo. Poštovanje, izvoli, druži se. Poštovanje, Ljušo. Dobre. Samo pazi na tega i tebe. Pazim. Izvini za Bibliju. Slušaj, možda nisi ti to slučajno rekao. Bilbija je Biblija, prema tome ti sad vidiš šta si hteo da kažeš. Ideš da gledaš da li je sve u redu. Da li si. Dobro. Prvo, gostima, dobro jutro. Hvala vam što ste došli. Mislim da počnemo ipak sa situacijom na Kosovu, pa onda, Zorane, da pređemo na druge teme. Ako se slažeš, ipak je situacija na Kosovu. Ako ti kažeš da je to važnije nego smena na čelu SNS-a, onda neka krenemo s Kosovom. Ajde, evo, možemo krenemo i sve. Ne, evo, te prihvatam. Prihvataš? Hvala Bogu da nešto prihvatiš. Ajde, gospodina Ristića, juče je, da kažemo, bilo mirno na Kosovu. Kako je vaše mišljenje posle onoga što se desilo? Kako smanjiti sad tenzije? Nikad nije mirno na Kosovu. A nikad nije mirno? Nikad. Ono što se sad događa, to se pripremalo već unazad neko vreme, a ono što će se sutra događati, to se sad priprema. Tako da to što vidimo tamo, to je samo niz nekakvih manje više planiranih i nikako spontanih događaja. Pa ne znam da li će biti uslišen zahtev Srpske liste da se suspenduju ovi razgovori dok se ne završe te stvari, ali mislim da će biti sve više takvih zahtjeva. Isto zahtjevi prema rukovodstvu Srbije, to su zahtjevi prema međunarodnoj zajednici. Da se angažuje, da se te stvari ne događaju, te koje se događaju. Šok bombe, suzavci, nasilje, duge cevi na severu i tako dalje. Ja ne znam šta je sljedeće, ali bojim se da će stvar eskalirati. Ne može se zadržati na ovom nivou. A ovo što su sada i Kvinta, evo došao je i ovaj Stuart Pitch, prilično su, kako da kažem, oštri prema ovim potezima Kurtija. Tačno, očekujem Ljušin odgovor. Oštri, vidim kako... Ovo je upotrebio reči glupe odluke ili tako nešto. Pa mnogo oni ne upotrebljaju kakve god hoće reči, ali to jednostavno nema nikakve posljedice. Tu vidimo domet tih raznih predstavnika i čuda. Očigledno se ta stvar događa na barokni način, u nekoliko slojeva. Dakle, ovako si rekao... Na višem sloju, na nižem sloju, ispod jedno je za ono što se priča, drugo ono što se radi, treće ono što se planira, četvrto šta ko od njih ima kakav zadatak u toj stvari. Njihov cilj je jasan, nezavisno Kosovo. Njihov cilj je jasan, okupacija dela naše teritorije. Njihov cilj je jasan na ovaj ili na onaj način doći do toga da Srbija, država, prihvati taj status quo i da legalizuje njihovo prisustvo ovde. Zašto su Nemci tako ogorčeno oštri u celoj stvari? Pa zato što nikako ne mogu da dozvole da mi to prihvatimo. Jer ako mi to prihvatimo, ostadoše Amerikanci za vijek i vijekov sa nogom u vratima Evrope prisutni i niko ih više ne može maknuti odavde. Znači oni nas nagovaraju da ne prihvatimo. Pa ne samo da nas nagovaraju, ucenjuju. I da prekinemo razgovore. Ma sve živo što god treba, samo da ne legalizujemo američko prisustvo u Evropi na njihovoj teritoriji. A ta njihova teritorija, to je Kosovo, to je Panama u sred Evrope, koja njima treba, kao i Panamski kanal. Ali Kosovo je podeljeno na 5 zona i u tih 5 zona samo je jedna američka. Mi samo znamo kako se zove američka baza, a ne znamo kako se zove nemačka baza. Kao što je Evropa podeljena, koliko beše država? 40 i nešto. Fino, i sve to, a jedna je samo američka, Kosovo. Bojane, ovaj gradonačelnik što je izabran, ako se ne varam, uz Večanu, najavio da će mirno doći na svoj posao u ponedeljak. Očekuje, ne znam kako da te pitam, šta misliš, kako će reagovati Srbi? I šta će ovi da rade gradonačelnici? Ma kao što je rekao Ljuša, nema tu mjera. Nema tu, nikad neće tu biti dobro sve dok se svi sporazumi ne sprovedu, a ja uopšte ne mislim da bilo ko tamo planira sprovede sporazum, da se formira zajednica srpskih opština i onda se zna red, zna se ko gde dolazi na posao. Kada bi se to formiralo, ovako dolazi sa bornim kolima, transporterom na posao, u pratnji suzavca. To ne liči ni na šta, to je ogoljeno nasilje, to je okupacija. Vidim da je i novi lider SNS-a i ministar odbrane Miloš Vučević juče 2 puta nazvao terorizmom. To što se tamo radi, ja mislim da to jesu teroristi, to što rade. Oni zastrašuju narod, oni tuku narod, za sada još ne pucaju direktno na taj način, ali pojedini od njih, među njima kada su van radnog vremena, u slobodno vreme i pripucaju na decu srpsku i nikome neće ubediti da to sve slučajno i da to sve u najmanju ruku nije plod te histerije protiv Srba, protiv Srbije koja se tamo vodi u javnom prostoru, a ja mislim da tu ima nešto mnogo više, da oni ostvaruju korak po korak svoje planove. Kurti to i ne krije, on svaki dan govori o tome da je to sve deo njegovog plana. Da li je njegov plan da izazove sukob? To onda zapravo treba se postaviti to pitanje, jer ovo ide ka sukobu i ovo ne može da se završi na kraju bez sukoba. To je sada već jasno. Jer oni sve čine da izazovu sukob. Prosto sve čine. Ne postoji nijedan korak koji nisu povukli, a da ne vodi ka sukobu, ali sve na taj način da bi oni mogli da očuvaju taj jedan privid, da onda kroz medije, pre svega zapadne, u zapadnoj javnosti se predstaje da su oni zapravo žrtve, a ne da su oni izazivači sukoba i da su oni agresori. Bojane, a da li je moguće da Kurti krene u sve te incidente bez znanja Zapada, bez bilo kakvog obaveštenja? Pa nije Kurti jači od Blinkena, od komandanta KFOR-a, od ovih Kovenijera, onog američkog ambasadora, od Hila u Beogradu i tako dalje? Pa ja se nažalost pribojavam da tu uopšte nije pitanje ko je jači, nego da je on prosto izvršava nečije naloge. E, to sam shvatio. Kako on može bude jači od Blinkena? Gde to ima da neko bude jači od Blinkena na ovom svetu? Ko je jači od Blinkena? Da, da, da. Blinken kad namigne... Evo, naš Blinken kaže uvedi sankcije Rusiji, naš predsjednik kaže neću. I vidiš, nije baš Blinken svemoćan. Ali, kao prvo, to nije isto. U odnosu na Vučića nije, ali u odnosu na Kurtija jeste. Dobro. E, pa dobro, nemojmo da se pravimo da ne razumemo šta Bojan govori. Samo kažem da Blinken nije svemoćan. Nemoj ga prega, završi misao. Ali Blinken, kad se naljuti, što mi nećemo da uvedemo sankcije, koga on okrene? I šta, koji nalog izda? Kome? Ko okrene Vada Hila ovde prvo u Beogradu? Okrene Kurtija i kaže krene na sever. Ja, viš. To je teo da kaže, jel to? Ne znam, ti imaš tu informaciju. Pa ti mene pitaš, ja sad nagađam. A navuko si se da kažeš, eto, rekao si se. Pa i oni novinar ima pravo da pita. Dobro. Dakle, sve je to deo jedne velike igre i mislim da je Ljuša potpuno u pravu. Nije cilj da se postigne bilo kakvo rešenje, nego naproti da se igra ta igra večito, gde smo mi, eto, ulozi žrtve, tako nam je zapalo, ne možemo iz toga lako da se izvučemo, ali ono čega se oni jedino, realno plaše, kad kažemo oni, mislim i ovi u Prištini, a i ovi van Prištine, to jeste jedan odgovor snažan Srbije, koji može da bude pružen. Snažan može da bude i na nivou vojske, naših bezbednostnih snaga, a može da bude i politički odgovor, a može da bude i kombinovan. Zapravo najbolje kad je kombinovan, kada se vojska stavlja u izgled, a politička sredstva kada se primenjuju. To je zapravo najbolje. To i oni isto rade. Svi što su već počeli da primenjuju ta oružana sredstva, mi za sada nismo. Gledamo kako to da izbjegnemo, kako da očuvamo našu poziciju, da očuvamo to partnerstvo, ali ja opet kažem, ne vidim da je previše daleko taj dan kada će tamo stvari da izmaknu kontroli, odnosno kada će neko da pusti taj okidač do kraja i kada će to da detonira, jer uvek je tako bilo. To ide zagrevanje, godinu, dve, evo sad upravo 2 godine otprilike ili malo više Kurti tu, par godina ide, povećava se taj stepen nasilja, nikoga ne zaustavlja, mnogi ga podstiču, mnogi mu se raduju i to je mehanizam koji sam sebe pokreće. Neki perpetuum mobile sukoba, spirala koja narasta i sad dolazimo, približavamo se toj tački kada može da detonira. I sada da li će taj Blinken preduzeti tu odlučnu akciju, osim na Twitteru. Na Twitteru smo videli tu rečenicu, zaista svaka čast. Ali osim na Twitteru i da kaže stop, sad idemo, okrećemo novi list, ovo vodi u rat, ovo vodi u sukob. Ne, to nećemo dozvoliti. Mi smo odgovorni za budućnost Evrope. Mi smo lideri demokratskog sveta, u demokratijama nema ratova, to bar znamo. Ja se izvinjam, ja sam to učio tako... Šta kažeš, ja sam to učio? Ovo je neka humoristička emisija, šta je ovo? Ne, demokratija je međusobna. A pošto mi demokratija, oni kažu da je Kosovo demokratija, ali tako? Ili neko... Na to je mislio, ne šali se. Da, ali oni moraju da preduzmu akciju i da zaustave to i da kažu ajmo sada sporazum iz 2013. 15. pa polako redom, pa duge cevi napolje, pa gradonačelnici malo da ostanu tamo kod svojih kuća, da ne idu baš na posao sa suzavcem i bornim kolima, da ne biju tamo ljude i da im oči ne uništavaju sa suzavcem i tako dalje, nego polako sve obrnutim redosledom, pa zajednica srpskih opština, pa izbori, pa nastavak dijaloga, pa da vidimo normalizacija. Na koji način, postoje određeni koraci koji su zacrtani, kako se to radi, ali mora da počne od zajednice srpskih opština i pre svega sad imamo još ovaj novi zahtev da ovi gradonačelnici se sklone i duge cevi da se sklone, pa onda redom kako je zacrtano po sporazumu. Ti si rekao, Ljušo, na početku, ovo što se sad dešava pripremljeno ranije, a ono što će se desiti priprema se sad. A gde to mi učimo, gde možemo mi da pratimo kako to funkcioniše? Bliski istok, Palestina, Izrael, Arapi, isti metodi, sve se to događa na isti način, uključujući Camp Davide, Daytone, uključujući sve te stvari. Ono što je ključno sada, a to je posmatrati rad na spirali nasilja. Kako kroz decenije Izrael postaje od žrtve holokausta fašistički režim koji radi to Palestincima što radi. Kako Palestinci od boraca za svoju zemlju na kojoj žive hiljadama godina, kako oni postaju manipulisana... Kako su od terorista ušli u Ujedinjene nacije kao posmatrač. I obrnuto, kako su postali od boraca za svoju zemlju teroristi. Na koji način, ko... Vrlo je to interesantno pratiti. Ima ljudi koji to znaju. Na primjer, postoji banka u Kanadi preko koje engleske službe finansiraju oružje za Palestince posljednjih 34 godine. Pa se onda banka ukine, propadne. Cijela stvar ide tako da se podržava spirala nasilja, spirala raznoraznih stvari u kojem onda oni moraju da intervenišu, da mire, da budu tu, da budu demokratski, međunarodna zajednica koja će da pomogne da se reše te stvari. Mi ne smemo da uđemo u tu palestinsko-izraelsku spiralu na Kosovu, jer to je to što njima treba. To je to što oni hoće. Da od nas naprave zemlju koja će da krene, da se obračunava sa teroristima na način na koji se sad to događa. Ali evo, sada ponavljaju kako mora da se formira zajednica srpskih opština, a dešava se ovo na severu. Ali formirali su i gazu, i pojas gazi. Sve su to iste igre. Da li to znači da je Kurti dobio zeleno svetlo da stavi sever Kosova pod kontrolu vlade u Prištini, da bi se formirala zajednica. Ne, nego samo da se stvara konflikt u kojem sad treba intervenisati i pokazivati se. I isprovocirati drugu stranu. Jednostavno, to je takozvana loša beskonačnost. Ta stvar nema izgleda uopšte. Njima nikakvo rješenje tamo ne treba. Kao ni na Bliskom istoku. Njima treba konflikt u kojem će oni presuđivati, arbitrirati, u kojem će oni finansirati. Amerikanci daju Egiptu 3 milijarde, Izraelu 3 milijarde. U isto vreme Englezi finansiraju Palestincima oružje za terorizam, a u isto vreme, mislim, to je sve toliko već prozirno, nije to ništa... Sve to zna, sve to razume. Da li je vas dvojicu iznenadio zahtev Srpske liste da... Vučić i Srbija prekinu pregovore, suspenduju pregovore, izađu iz pregovora, kako god. Pa nije me previše iznenadio, ali jeste malo, zato što ja sam znao da će odgovor biti i to nekakav ozbiljan odgovor, na to mora da bude ozbiljan odgovor i negde, ali zašto? Ta stvar se negde već odavno nameće, visi u vazduhu, taj prekid dijaloga još od onog trenutka kada je Kurti odbio da formira zajednicu srpskih opština. Jer dijalog je vezan za to. Dakle, on mora da ispuni ono što je potpisano da bi se dijalog nastavio. Sa druge strane, Srbi su, i Srbija, i Srbi Beograd, i Srbi su te takozvane paralelne institucije vrlo efikasno i brzo stavili na stranu kada je potpisan Briselski sporazum i te institucije ne funkcionišu. Odnosno, ne funkcionišu na način kako su ranije funkcionisali. To je bilo jako pošteno i fer sa naše strane kako smo to uradili, očekujući da će i druga strana to učiniti ili bar, to je bio minimum minimuma, da imamo taj adut u ruci, da kažemo uvek, pa mi smo, znaš, da je uradili i taj adut sad koristimo. Međutim, više ni to ne funkcioniše. Ali onda posle evropskog plana u 11 tačaka... Otvoreno kažu da su prevaranti. Ali posle evropskog plana u 11 tačaka koji predstavlja kompromis evropskih država, onih koji su priznali i onih koji nisu priznali Kosovo. U Ohridu je napravljen plan primjene. Tamo jedna tačka kaže svaka strana svoje obaveze nezavisno od druge sprovodi. Znači, ne može jedna strana da kaže mi nećemo da uradimo ovo dok vi ne uradite, recimo, zajednicu srpske opštine. To je prihvaćeno u Ohridu. A ko je to prihvatio? Prihvatio je Borelj i onaj drugi. I Kurti i Vučić, valjda. Nisam to tako shvatio. Ja kad nešto prihvatim, valjda potpišem to. Pa svi se pozivaju na Ohridski sporazum. Ništa to nije ni potpisano, ni prihvaćeno. Nije potpisano. To je sve račun bez krčmara. Šta znači prihvaćeno? Šta znači prihvaćeno? Hoće da kažeš, prihvaćeno je za tebe ono što je potpisano. Onih 11 tačaka postaje deo pregovaračkog poglavlja 35 i naš uslov za dalje. Oni ne poštuju čak ni ono što su potpisali. To je onda njihov problem. Oni ne poštuju, to je naš problem. Ali oni ne poštuju čak ni ono što su potpisali. To 5 puta što su potpisali, ne jednom. 5 puta potpisali i ne poštuju ništa. Kaže, svaka strana ima svoje obaveze. A od nas traže da poštujemo ono što i nismo potpisali. Pa gdje je logika? Pa uključi logiku. Ja se sjećam jedne francuske delegacije parlamentarne još pred 20 godina koju sam primio u Skupštini i slušaju na njih šta oni pričaju. Ja im kažem, gospodo, vi ste francuski parlament. Vi ste izmislili evropsku državu. Vi ste to formirali. To što vi delegirate svoj suverenitet nekome, zašto od nas, koji nismo ni članovi toga nekog Evropske unije, tražite da delegiramo svoj suverenitet? Vaš je problem. Delegirajte vi šta god hoćete. To je vaš odluka. To je vaš problem. Nemojte od nas, koji nismo članovi Evropske unije, da delegiramo svoj suverenitet. Tako je sa ovim svim sporazumima. Oni će svaki put, kad ne ispune sporazume koje su potpisali, izmisliti novi sporazum koji mi moramo da sporazumemo. Da li je onda rešenje? To je potpuno besmisleno. Pa nema rešenja. Ne, rešenje je ovo. Prekidamo pregovore, ne interesuje nas Evropska unija. Nije tačno. Rešenje je, mi znamo šta vi radite, mi lepo idemo svojim putem, mi znamo da to što ćete potpisati i što nećete ispuniti, mi to sve znamo, ali vodite računa, ima crvena linija. Tako? Ima crvena linija. Nećemo priznati nezavisnost Kosova. To svi traže. Ma kakvih 11 tačaka? Te 11 tačaka to je samo jedna stvar koja će biti sutra zaboravljena. Ma preko sutra zaboravljena. Iza toga će doći holandsko-belgijski plan. Iza toga švedsko-finski plan. Iza toga, mislim, šta vam? Da li je jedino rešenje ispravno za Srbiju da odustane od evropskih integracija zbog Kosova? Koje je evropskih integracija? Pa to kažem. Kojih evropskih? Što pričaju o evropskim integracijama? Ko priča o evropskim integracijama? Pa tu i tamo i Brnabić i Vučić. Pa normalno, pa to im je posao. I ovi iz opozicije neki. Pa normalno je da to... Zašto? I uvek ih treba da ponavljaju tu stvar. Šta mi treba da kažemo? Ne, mi nećemo. Oni samo to čekaju da mi kažemo. A što da ne kažemo? Zašto? Pa mi ćemo da kažemo. Hoćemo, sve hoćemo. Sve u najboljem vredu. Ali uradite vi ove stvari koje ste potpisali. Ali oni će onda nama da kažu isto ko što su slobi. Reči nas ne zanimaju, dela nas ne zanimaju. Jelda, kao što njihove reči nas ne zanimaju, nego njihova dela. Pa prema tome mi tačno postupamo kako oni kažu, nas njihove reči ne zanimaju, sporazumi, sve moguće stvari, nas ne zanimaju dela. I gledamo šta se to događa i vidimo šta se događa i zato ćemo mi reči upotrebljavati kao i oni. reći nikom. Idemo na drugu temu. Novine su danas... Je li to put? Je li to put u principu? Pa većina naroda tako i misli. Jel mogu samo rečenicu da kažem? Kako ne? Može, kako ne? I dve, tri. Ima jedan čovjek koji je bio predsjednik vlade Kine u vreme Tiananmena. Pa je došao u posjetu ovdje. Ja sam bio domaćin 3 dana. Bio je predsjednik parlamenta, Severno-kineskog kongresa. Njega pita Slobodan Milošević, kažete nam, druže Li Peng, kažite nam kakav je zapravo odnos među Narodne Republike Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Kaže, znate, kaže, mi smo više puta davali zadatak našim institutima i komisijama za te stvari da nam daju odgovor na to pitanje, kakav treba da bude odnos. I još i oni su rekli, ne, oni su posle godinu dana izučavanja rekli da je odnos Sjedinjenih Američkih Država prema Narodnoj Republici Kine licemeran. A onda smo dali zadatak našim institutima, kaže, da ispitaju kakav treba da bude odnos Narodne Republike Kine prema Sjedinjenih Američkih Državama. Kaže, za mjesec dana su nam dali odgovor. Rekli su, treba da bude također licemeran. Dakle, to je savjet za naš odnos. Pa ne savjet, nego to je situacija. To je ono što se događa. Ajmo na promenu u SNS-u. Tako je, koliko je... Jel si se iznenadio ipak odlaskom Vučića? Pa više nisam, u posljednje vrijeme nisam. Čovjek je najavljivo. A gdje je otišao? Nisam razumio. A sa čela stranke, ako na to Zoran mislim. Pa mislim što se povukao sa funkcije predsjednika stranke. Ne, ja sam odavno bio stava da on to ne treba da radi, mlako kao čovjek, da on to ne treba da radi, jer mislim da je to... na neki način bilo i iznuđeno pod pritiskom različitih nekih tumača, ovlašćenih tumača, kako nešto treba da izgleda u ovoj zemlji, a koji niko nije ovlastio da to rade, ali nisu to ipak radili. I sad šta ispada? Da jedino su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić se povukli kao predsjednici Republike sa čela stranaka, kao navodno diktatorski neki lideri i tako dalje. Tako su veliki diktatori da su povukli taj potez, koji svi ovi demokratski lideri poput Tadića, Koštunice, nikad nije palo na pamet da urade. Pa je Tadić čak se pozvao i na odluku nekakvog Ustavnog suda, koji je rekao, mi nismo nadležni, koji su rekli, mi ne možemo to da ocenjujemo ustavnost tog pitanja i otprilike da li Tadiću je samo ono odlučio. Dobro, ako si ti smatrao da on to ne uradi... Ne, ja smatrao da to ne treba. Ali on to ipak uradio. To znači šta? Ne da je podlegao pod pritiskom, nego možda ima više da se posveti narodnom pokretu, da će se posveti više narodnom pokretu, što je također jedna vrsta liderstva, možda čak i još većeg liderstva, vidjet ćemo kako će to da izgleda. I mislim da je, prosto ja mislim da šefu države koji dobije 2.224.000 ili 5.000 glasova, da je njemu mesto na čelu neke političke organizacije, da je to prirodno, da je on vodi, da on vodi ljude, a ne da sedi u kancelariji i da čita novine po ceo dan. Ali on kaže, sada ću biti predsjednik svih građana. To reče na mitingu. Ali zašto ne može ovako da bude predsjednik svih građana? Zaključio je da ne može. Pa, zaključio je. Nije on zaključio, nego to... Pa nisam ja, on je zaključio. Nego sam ja čuo razne analitičare, kolege, neki su brojali koliko puta je on nagovestio da bi mogao da ode. Znači, stvarao se jedan strahovit medijski pritisak. Tako je, jedna vrsta linča na njega. Zašto on neće da napusti mjesto predsjednika stranke, a Toma Nikolić je napustio, a on vidi nije. A to što Tadić, Koštunica i ovi svi drugi nije im na pamet palo, ni Sloba to nije uradio. Toma je to uradio odmah, Vučiću je to trebalo 5 godina. Da, ali u čemu je problem? Ja ne razumijem. Nije morao uopšte to da uradi, Zoran, ja ti to govorim, ne postoji obaveza da to uradi. Ne kažemo da je problem, samo analiziramo ono što se dešava. Da je bila obaveza, to bi Koštunica i Tadić uradili. Ti demokratski lideri koji su proevropski... Očigledno da nisu. Što se vi mešate da li će muž i žena da se razvedu? To je njihova unutrašnja stvar. Šta vi, ko tu, šta? Čekaj. Polako, šta to znači? Pa nije zahtev... Znači, kad ste se vi komunisti posvađali i raspravljali, mi koji nismo bili komunisti, trebali smo da kažemo, pa šta nas se to tiče? Pa svi ste vi bili članovi ti partija, ja nisam. Tako da nećemo sad o tome. Nećemo o tome, pustimo sad to. To ima efekat na celu državu i društvu, na političku scenu, tako možemo da ne pričamo o tome. Ali ovdje ja postavljam jedno drugo pitanje. Je li neko tražio da Vučić napusti mesto predsjednika SNS? Svi traže, ovi koji su protiv njega, da napusti mesto predsjednika države, a ne predsjednika SNS-a. Ali oni misle to prvi korak. Pa da, ma ne misle, ma znaju oni da to nije prvi korak. To je samo hleba bez motike. To je samo, ajde da napravimo nešto pa da se nekako desi, da se kandidujemo, da nas neko podrži, dovede, da nam da, mislim, da nagovori policiju i vojsku, da nas dovedu. Pričat ćemo o opoziciji posle ovoga. Ma ne pričam ja o opoziciji uopšte. Uopšte nije opozicija bitna. Bitna je ta... Što se povuklo i da li je adekvatna zamena? To te pitam. Čega adekvatna zamena? Da li je Vučević adekvatna zamena Vučića? Nije Vučević zamena za Vučića. Prezime kaže Vučić, Vučević. To su razni ljudi, mislim. Nije stvar zamene. Ne radi se o zameni, nego se menja način na koji to funkcioniše. To sad funkcioniše na drugi način. Pa očigledno, sve je na stolu, sve je rečeno. Već prekoliko vremena rečeno se formira jedan narodni pokret koji treba da bude zamena za ovo nemoguće stanje podeljenosti u državi. Za ovo je haos u kojem se više nema mere ni sa koje strane o tome kako će se neko optužiti, napasti, blatiti, vređati, raditi sve stvari, umjesto da se vodi briga o zemlji, da se vodi briga o narodu, da se vodi briga o tome kako se živi, šta se radi, kako izaći iz ovog haosa koji u svetu postoji, kako preživjeti sve to. Znači, nije vreme uopšte za politička strančarenja, za partijice, velike partije, male partije. Sad je stvar da se stvori neki nivo konsenzusa, neki nivo dogovora o tome šta i kako. Jer unaokolo treba nahraniti te sve zveri. Dobro. Napad zapadu sa istoka, sa svih strana, svako nešto hoće. Povuko se zbog narodnog pokreta koji je potrebno. To je jasno. Čekaj, Bojan da kaže svoje mišljenje o novom predsjedniku SNS-a i onda da vidimo da li će SNS se uklopiti u ovaj narodni pokret. Evo, izvini. Pošto je bilo špekulacije, čak i neki kolektivna rukovodstvo i tako dalje, očigledno. Da, to sam vidio. Bilo je nagađenje. I to sam vidio. Mnogo ima tih nagađenja, zato mene uvijek kad tako pitaju nešto, a šta će biti sutra, prekostrele za 3 nedelje, stvarno ne znam, ne mogu da znam. I onda oni koji sve znaju, onda često i pogreše. I onda ja, kad sam nekad sve znao, uvijek sam grešio, tako da, ili često, tako da, sad ne znam. Dobro, ali očekivana od ovih, koliko ih je bilo, 7 potpredsednika, ipak je on nekako štrčao, govorimo o Vučeviću. Pa nije on štrčao, nego je... Pa po funkciji ministra odbrane i tako dalje. On je već najavljen još prije godinu i po dana kao budući, trebalo bi da bude budući premijer, dakle jednog dana, buduće sljedeće godine, da će on biti premijer, dakle on se tu prosto istakao. Zašto kažeš da štrči? Istakao se. Istakao se kao čovjek koji je prepoznat da ima određene liderske sposobnosti. I on ih ima. Pre svega mislim da je jedini čovjek koji je 3 puta uzastopno biran za gradonačelnika Novog Sada. Eto, tu je već ušao u neku vrstu političke istorije i ove zemlje i svog grada. Ali je i očigledno nešto drugo na što malo ljudi je obratilo pažnju. Vremena određuju profile lidera. Da je formirana zajednica srpskih opština, da smo sada otvorili ne znam koliko klastera tamo, da smo dobili datum već kad ulazimo u Evropsku uniju. Možda ne bi bio Vučić, taj profil. Ali pošto ništa od toga se nije desilo, pošto mu ubijaju Srbe, tuku, maltretiraju, onda negde taj profil čoveka koji je odlučan, koji je na čelu vojske, koji ima tu vrstu autoriteta i vidimo da dobro radi u ovih nekoliko meseci, koliko radi, dobro radi u vojsci. Vojska funkcioniše kao sat. Videli smo one prikaze moćne naoružanje. Dakle, ume da sistem stavi u pogon. Pravi čovek za ovo vreme. To je poruka. To je također jedna vrsta političke poruke. Molim vas, hteli ste takvu igru, evo mi takvu figuru stavljamo na to polje koje je sledeće u igri. Tako da, eto, tu negde vidim tu poruku i mislim da je, a pritom je on čovek koji nije ekstreman, to je jako važno, jeste čvrst, jeste odlučan, jeste, što kaže, Srbin sa velikim S, dakle, sa tom snagom jednom, ali nije ekstreman. Šalje ipak jedne poruke pomirljive, ali odlučne. Dakle, baš to što je sada potrebno. Dakle, branit ćemo se, ali nećemo da budemo mi nikakvi agresori. Što naravno ne znači da ukoliko Kurti nastavi ovo da radi, ja to moram da kažem, da će oni ostati tako sav nežan i mek, govorim o Vučeviću i naravno i o svim drugim liderima, da će biti tako kao jagnje, krotko. On je već imao izjavu. Možda će zaoštriti retoriku. Ne, ne mislim da će samo retorički da se to zaoštrava, nego mislim da će biti preduzete mere. I ovo što je Vučić rekao na mitingu pre 2 dana, da neće Srbija sedeti iz kršta i krug. Mnogi prelaze olako preko tih poruka. Misle da je to, evo ti si sad rekao, retorika. Ma to je retorika. Nije retorika. To su ozbiljna upozorenja. Ja sad neću da analiziram detaljno njegov govor. U tom govoru postoje dve neke tačke koje su im promakle široj javnosti, ja ih također neću, nije sad trenutak da ih na taj način analiziramo, koji su veoma ozbiljno upozorenje za one koji se bave ozbiljnom analizom. A pre svega za komandanta Kvora. Ne, on se ne bavi tim vrstama analiza. Ja govorim o ljudima koji se bave ozbiljnom strateškom analizom. Poruke za komandanta Kvora, na to sam mislio. Ne, a ja nisam mislio na te poruke. Ja sam mislio na... I komandant Kvora ima svog šefa. Na ozbiljne poruke. Možda jednog dana možemo da analiziramo to što je Vučić rekao tada. Dva su elementa koje sam ja prepoznao. On uvijek sve kaže, samo treba pažljivo ga slušati. Sve uvijek saopšti. I ovdje saopšti neke dve ozbiljne stvari. Mislim da su to neke smernice. A nećeš to da podeliš? Ne mogu u ovom trenutku. Jer su više, daleko bi nas odvukla ta analiza. Trajalo bi dosta dugo. A vidim, nije niko za sada se nije na taj način to analizirao. Pa poruke su jasne. Pa Bojan je lepo tu stvar objasnio. Nije Vučević postao predsjednik SNS-a zato što je ministar odbrane, nego je Vučević postao ministar odbrane zato što je planirano da bude predsjednik SNS-a. Dobro, to je pa... Ajmo malo ono što si ti počeo, o opoziciji. Čekaj, prvo je bio miting Spas za Srbiju. Pa jesi, rekao si neki koji hoće da ih dovedu i što je znam. Pa nisi vajda mislio na SNS ili SPS? Ne, mislio sam i na ljude iz SNS, mislio sam ljude od svuda. Pa šta vam, pa tu kandidata za to ima na sve strane. Pa nije to, mnogo veća opasnost za državu su oni koji imaju ambicije u SNS-u nego oni koji imaju ambicije na ulici ili u ekološkim pokretima ili ne znam gdje. Da kažeš SNS možda skine s vlasti samo neko iz SNS ili eventualno SPS. Ne, nego pa to se tako događa. Svuda na svetu se to tako događa, pa i kod nas. Vojska, policija i vladajuća partija. One moraju da pređu na neku drugu stranu da bi došlo do puča i nasilne promjene vlasti inicirane i podržavane spolja. Ali dobro, ne pričamo o nasilnoj promjeni vlasti, pučevima. Pričamo, kako da ne. Pa samo o tome i pričamo sve vreme. A dobro, mogu na ulici ovi ljudi. Pa ne mogu, ali neko im objašnjava da bi trebalo, da mogu i tako dalje. Ali imaju pravo da se skupljaju? Pa naravno. Ko je rekao da nemaju? Pa skupljaju se. Pa ovo je jedina zemlja na kojoj se skuplja kogod hoće, koliko god hoće i policija ga čuva. I tako već 20 godina. Pa tako je bilo i 5. oktobra. Policija ih je čuvala, misliš, šta? Da se ne zavaravamo oko toga, to znamo. Da se vratimo na političku ili društvenu krizu za koju Vučić poziva na dijalog, ovi kažu ne može dijalog sad. Ne, poziva na izbore, to je najvažnije. Pa dijalog da se dođe do izbora. Ma obrnuto, izbori, da bi uopšte mogli doći do dijaloga, da se zna ko je, koliko, gde, šta, kako, na koji način će se uopšte u ovoj zemlji stvari rješavati. Nikada nijedni izbori nisu dovoljni da se bilo šta. Svako hoće iznova, ne važi. Dobro, ali sad imamo... Ne važi, neki put ćemo da zapalimo listiće, neki put ćemo da upadnemo u skupštinu, neki put ćemo ovo, ono, ali... Neki put nećemo da priznamo rezultate i tako dalje. Uvijek je tako. Ne možeš da ti ja da ne bocniš to. Se dešavalo 96. 2000. Pa uvek se ne priznaju rezultate. Pa nikad se ne priznaju. Što bi onaj ko je na vlasti mirno dao? Pa ko ne priznaje rezultate? Pa opozicija nije priznala rezultate. I 96. i 2000. Naravno, opozicija je ta koja ne priznaje rezultate, nego je spalila glasačke listiće. Uz pomoć NATO-a iz Bosne. Nemojmo se više šaliti s tim. Pa to znamo, brate, ljudi, šta vam... To nije to. Nije to ništa... Ništa nejasno to nije. Mrtvih i povređenih 5. oktobra u toj nenasilnoj, kako to kaže... Koliko veše dvoje? Dvoje, a povređeni, a zapaljenošt šta je sve? Da se vratimo mi na ono što se dešava. Vratili smo se, pa vratili smo se na ono, nema to sve dežavi. Pazi paradoks, sada slično dežavi. A neće. Vučić kaže i vlast kaže hoćete izbore, a opozicija, ova koja u suštini stoji iza ovih mirnih protesta, ona kaže, ne, pre toga nešto moramo se dogovoriti. Pa njima je važnije izgleda da se ukine VEM nego da... Ajde da se dogovaramo. A oni kažu, čekaj, ja dobro rezonujem. Ajde da se dogovaramo. A onda oni kažu, ne može, nego prvo da ispuniš ovo što smo tražili. Prvo ultimatum da se ispuni, a onda je dogovor. Malo je čudno da opozicija beži od izbora. Ma nije čudno. Ma kako je čudno? Ništa, oni misle da su međunarodna zajednica. A gde su? Pa strategija opozicije ovoj zemlji je strategija međunarodne zajednice prema ovoj zemlji. Znači ultimatumi, znači možemo da prevarimo, možemo da slažemo, ništa nas ne obavezuje, možemo kako god hoćemo. A to je samo deo opozicije, deo prokremaljske opozicije ćuti. A pusti me više sa tim tvojim izrazom, prokremaljska opozicija, nema emisija da ne upotrebiš taj test. A jel učestvuje? Učestvuje, kako ne? Ja učestvuju, juče došlo do... Pa dobro, ali to kako ti kažem, hoće da se grebe. To je jasno. A to je prokremaljska opozicija. Jasno je da su pogrešili što se nisu odmah priključili i sada hoće da uskoče u to. Ali se ne slažu sa ovima pro-NATO opozicijom. Hteo sam da te pitam. Čekaj, Zoki. Ne traže ostavku Gašića i Vulina. Zoki, više govoriš ti nego gosti. Stani malo, pusti. Pa nemoj da pitaš. Zato služi naviklo. Ovo je više služi da vi više govorite od nas. Bojane, koliko je opasna činjenica, ja sam to pomenuo na početku emisije, pa mi je Zoran na neki način pokušao da održi lekciju. Koliko je opasno što ipak mi se čini posle jučerašnjeg protesta protiv nasilja i dela opozicije koji je učestvovao, da imamo dve podeljene Srbije. Pa ja bih čak na neki način rekao i tri podeljene. I treća. Pa evo, objasniću. Prvo, ovo mi je paradoksalno da oni koji su pre 20 godina, malo više, na vlast došli nasiljem, kroz smrti ljudi, ti se toga dobro sećaš. Ja se vrlo dobro sećam. I šta si sve prošao nakon toga, nisu došli 5. nego 24. septembra. Što ga prekidaš? Pa ne kaže da su došli nasilni, došli su pobedom na izborima. Petak su došli nasilno. Završi misao, Bojan, izvoli. Ja sam video nasilje svojim očima. Pa normalno je kad nećeš priznaš rezultate izbora. Ali vratimo se na sadašnju, pustite istoriju. Rezultati izbora, šta su rekli institucije? Je li ima ovde nasilja? Nema nasilja. Šta su rekli institucije tada? Da se ide u drugi krug. Su rekle tako institucije. Koga ti slušaš? Bageristu ili predsjednika, recimo, Ustavnog suda ili izborne komisije. Da li ovde ima nasilja u ovim protestima protiv nasilja? Nije moje to bilo pitanje. Moje pitanje je bilo od dve podeljene Srbije. Tako je. Da li je to dobro za Srbiju ili nije? Ja hoću da kažem nešto drugo. Imamo jednu grupaciju, zato smo i počeli tu temu, imamo jednu grupaciju koja je apsolutno za uvođenje sankcija Rusiji, dakle, što je suprotno volji 80% građana Srbije prema svim 70 do 80% prema svim istraženja. To je proevropska opozicija. Proevropska, tako je, proamerička, pro-NATO, kako god sam, tu ima sad raznih tu malo nijansiranja. Ali svi su oni za uvođenje sankcija Rusiji i svi su oni, ili većina njih, je za brzo prihvatanje takozvanog plana o normalizaciji sa Kosovom. Koji ne podrazumeva priznanje. Idemo dalje. Koja je druga grupa? Podrazumeva Kosovo jedinim nacijama, kako nije priznanje. Koja je druga grupa? Šta ćeš dalje od toga? Druga grupa su koji su sve suprotno od toga. Ali su opozicija. Znači, i na protestima ovih jednih je čovjek rekao uzeti puške u ruke i dati klincima puške i da otkinu glavu predsjedniku Republike. A imamo i ovu potpuno suprotnu stranu. To je ova prokremaljska. Koji mašu sa ruskim zastavama, koji kažu koga potpiše, njega ubiše i tako dalje. Znači, opšte im je zajednička ime stvar. Ko izda Kosovo, izdaće i Rusiju. Tako je. Znači, oni su protiv sankcija Rusije, oni su vratno za sankcije Zapadu. Čekaj, pa nemoj... Ne, ali imamo još 2 minuta. Treća je vlast. Daj mi 20 sekundi onda. A ti ćuti pa će on imati više vremena. Ajde. Znači, koji su po svaku cenu da se siđe sa evropskog puta. Dakle, to su dve te nepomirljive Srbije. Između njih je ogroman, najveći deo običnog sveta, običnog naroda, pristojnog sveta. Koji je jedini važan. Naravno, koji nije ni u jednom od ovih ekstrema. Ovo su dva ekstrema koja pritiskaju i dave Srbiju. Zašto se to dešava? Kako to pomiriti? Koji ih inspiriše? Pomiriti tako, eto, formiranje, recimo, narodnog pokreta. Apsolutno, pa to je genijalno smišljeno. Ko je to smislio? Da izoluje te ekstreme, da ih potisne još dalje i da ljude okupi koji su za normalno, koji nisu ni za prekid, da raskrstimo sa Zapadom, da sve porušimo figure sa stola, a koji nisu ni slučajno za to da svoje vekovne prijatelje i saveznike uvredimo u ovom najtežem vremenu za sve nas. Dakle, da neko ko će pokušati da pomiri te polove, a ovi ekstremi neka ostanu na ekstremima. Dobro. Ovi što šalju poruke ubijanja, da se ne lažemo. Znači, ovo liči, meni završavamo, na ono potreban je savez levih i patriotskih snaga, je li tako? Ne. Ne. Ne, kojeg levičara? Kojeg levičara? Nema levičara. Pa ti si levičar, čoveče. Ti Clintoni, ovi, vi ste levičari. A ti si došao do desničara. Mi smo, ne znam šta smo mi nismo levičari. Mi smo, ko zna šta, vi ste levičari. Vas obiše, optužujući da ste levičari. Hvala vam na inspirativnom gostovanju. Hvala vam i na lepom razgovoru. Vrlo interesantno.